Dobar dan. Pratite Dnevnik na hrvatskom jeziku Radio televizije Vojvodine. Ja sam Anita Žanić. Na početku pogledajte najvažnije vijesti ukratko. U Subotici održana središnja svečanost Dužijance, jedne od najvećih svetkovina bunjevačkih Hrvata. Svečanim defileom ulicama Sremske Mitrovice počeo 11. po redu Međunarodni festival folklora. Papa Franjo osudio nasilje nad manjinskim vjerskim zajednicama u Iraku i pozvao međunarodnu zajednicu da zaustavi zločine u toj zemlji. Vrijeme sutra sunčano i toplo uz slab dnevni razvoj oblaka. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić ocijenio je da bi stambeni i javni objekti oštećeni u poplavama morali biti brže preuređeni. On je izrazio zadovoljstvo radom Ureda za pomoć i obnovu poplavljenih područja, ali istaknuo kako bi trebalo angažirati veći broj volontera. Mogla je Srbija da istu onu volju jelan koju je pokazala u 4 dana kad je se borila sa tim da ne bude potpuno uništeno u poplavi, moglo je taj elan da pokaže i u obnovi. Ne može obnova se ostavi samo u jednoj kancelariji i samo na nekoliko ljudi koji u njoj radi. To je ipak par excellence državni posao koji je najvažniji. Septembar, oktobar može već da bude zima. Kakve su atmosferske prilike, verovatno da mnogi ljudi kojima su kuće oštećene ili uništene sa zebnjom gledaju u nebo i čekaju jesen koja je tu, na dometu. Deca polaze u školu, treba da pođu iz kreveta, iz kuće, iz spremljenog ručka. Mnoge kuće još nisu za to spremne i zato treba mnogo brže da se radi. Jučer je u Subotici održana središnja svečanost Dužijance, koju je organizirala istoimena udruga bunjevačkih Hrvata. Ova manifestacija koja je održana 104. put jedna je od najznačajnijih i najvećih svetkovina bunjevačkih Hrvata u Bačkoj. Središnja svečanost Dužijance počela je misom zahvalnicom u katedrali Svete Terezije Avilske. Predvodio ju je dubrovački biskup Mate Uzinić, istaknuvši da je Bog blizu i kada imamo obilnu žetvu, ali i kada nam je teško. Bio je tu i onda kada nije bilo lako ostati dosljedan katoličkom opredeljenju i gajenju svijesti o pripadnosti hrvatskom narodu. Nakon mise zahvalnice krenula je svečana povorka prema glavnom gradskom trgu. Ono što posebno daje specifičnost i ljepotu cijeloj ovoj manifestaciji jeste bunjevačka ženska nošnja. Ovo što ja nosim jeste takozvani piket. To je nošnja koja se nosila kod kuće, to je zvani piket. Ti si sada u piketu. One su to nosile kod kuće svaki dan. Nastojale su da nedeljom bude čisto, poslije podne kad skuvaju užnaju, onda eto buku se u čist piket i to nosi nedelju dana. To je svakidašnja letna nošnja. Osim ove postoji i paradna, tako da kažemo. Svečana. Bunjevci su imali upotrebu svakdanja i svečana nošnja. U svečana nošnji isto tako postoje različita toaleta. Postoji najsvečanija koja se oblačila na misu i s mise se išlo na kurzu i one su se kurzirale i došle kući i to se skidalo, u tom se nije igralo jer se svile nisu smile iznojiti. Zatim je postojala kojem su išli na zabavu uveče i postojala nošnja što su išli pospodne ukolo, takozvana na ispacivanje i nastruk. Ženska bunjevačka nošnja je jedna od onih koje lako mogu da se prilagode i modernijem vremenu. To je element svakidašnje nošnje koja se oblačila kada se išlo u nekakve posete po selu ili kod kuće. Znači nije bila za nekakve svečane prigode, ali svejedno naša nošnja je toliko divna da je divna i ona za po kući. Kombinirala sam je sa elementima nekakve modernije odeće, sa elementima također vintage, ovo je vintage swatch, ovo je također element narodne nošnje Dukat. Cipele su moj dizajn. Šarolikosti Dužijance doprinijele su udruge kulture iz Subotice, okolnih mjesta i drugih gradova. Bili su tu i gosti iz Grčke kao i iz Bosne i Hercegovine. Prikazat ćemo tradicionalne plesove, znači iz našega kraja, to je linđa, pjevaće se bećarac, ganga, kolanje.
To je ono što je specifično za vaše krajeve. Da. Jeste bili možda nekad u Subotici i kakvi su dojmovi prvi? Nismo, ovo je prvi put. Dojmovi su jako dobri. Među mnogobrojnim uzvanicima Dužijance bio je i predsjednik HNV-a Slaven Bačić, koji je podcrtao značaj ove manifestacije za bačke Hrvate Bunjevce. Povijest je postojala svih naroda, najčešće u obitelji, ali jedini smo mi bunjevački Hrvati iznijeli preko crkve iz obitelji u javnost. I u tom smislu mislim da je ova manifestacija veoma značajna i za samu Suboticu, jer pokazuje našu prisutnost i naš značaj u ovom gradu. Kada je povorka pristigla na trg ovogodišnji Bandašica i Bandaš, Petar Skenderović i Kristina Ivković predali su kruh od novog žita gradonačelniku Subotice Jene Maglaju. Manifestacija Dužijance završava se proštenjem na Bunariću, posljednje nedelje kolovoza. Ulice Sremske Mitrovice u subotu bile su preplavljene folklorašima i glazbenicima odjevenim u narodne nošnje. Nakon defilea kroz grad svečano je otvoren međunarodni festival Srem Folk Fest, na kojem je sinoć nastupio i kud iz Hrvatske iz mjesta Drenovci. 11. put po redu Centar za kulturu Sirme u Mart iz Sremske Mitrovice organizirao je međunarodnu manifestaciju Srem Folk Fest. Ove godine sudjeluje 14 ansambala iz 10 zemalja. Druge festivalske večeri predstavio se KUD, ogranak seljačke sloge Drenovci i susjedne Hrvatske. Pozvani smo na međunarodnu smotru s kojom smo oduševljeni iz razloga što ima KUD-ova iz različitih zemalja što nismo nikada niko vidjeli. Kako je vama neki osobni vaš dojam? Kako vam se ovdje čini? Jako nam se svidjelo, nismo nikad bili ovdje, ja osobno. Ljudi su vrlo ljubazni, domaćini posebno i doćemo opet. Drenovce i Mitrovicu povezuje rijeka Sava. Ona je poplavila ove godine ovo slavonsko selo i onemogućila gostovanje Hrvatske udruge iz Sremske Mitrovice, kaže predsjednica KUD-a i dodaje. Suradnja inače naša je trebala biti KUD iz Mitrovice, to jeste društvo, trebalo je nastupiti kod nas u Drenovcima na 20. raspjevanoj Cvelferiji. Međutim, evo, ta ista Sava napravila nam je ove godine pomutnju, sve se odgodilo, sela su okolo poplavljena, ali evo, mi smo unatoč tome, unatoč Savi, usprkos, digli se i radimo dalje. Drenovački KUD prikazao je svoj muški pjevački zbor koji je izveo 2 pjesme, te folklorni odjel Spletom kola iz Slavonije. Domaćini su im zahvalni na dolasku. Možda mnogim generacijama u Mitrovici nepoznato, iako su oni udaljeni samo 60 kilometara, tako da mislim da je ovo jako dobar povod. Isto tako, nadam se da ćemo i mi u narednom periodu nastupiti kod njih i da će ta suradnja još da se produbljuje kako na kulturnom, tako i na drugim planovima. Festival Srem Folk Fest traje do utorka 12. kolovoza. Papa Franjo pozvao je međunarodnu zajednicu da pronađe političko rješenje kako bi se zaustavili zločini nad kršćanima i drugim manjinama u Iraku. U oštro intoniranoj poruci tijekom nedeljnog obraćanja vjernicima u Vatikanu, poglavar Rimokatoličke crkve je naveo da vijesti iz Iraka izazivaju nevjericu. Više tisuća ljudi, uključujući kršćane, brutalno su protjerani iz svojih domova. Djeca su umrla od žeđi tijekom bijega, a žene su otete, rekao je Papa. Sveti otac je ukazao i na činjenicu da ekstremisti u Iraku uništavaju vjersko, povijesno i kulturno nasljeđe. Papa je apelirao na međunarodnu zajednicu da pronađe učinkovito političko rješenje kako bi zločini u Iraku bili zaustavljeni i ponovno bila uspostavljena vladavina zakona. U nastavku dnevnika pogledajte kako nas vrijeme očekuje narednih dana. U Vojvodini sutra sunčano i vrlo toplo vrijeme uz slab dnevni razvoj oblaka. Temperatura par stupnjeva niža u odnosu na danas. Krajem dana je moguća ređa pojava kratkotrajnih lokalnih pljuskova. Vjetar slab sjeverozapadni. Tlak oko normale. Minimalne temperature od 18 do 21, a maksimalne od 30 do 33 stupnja Celzija. U srijedu sunčano i vrlo toplo vrijeme.
Toliko u Dnevniku na hrvatskom jeziku. Gledajte nas i sutra u isto vrijeme. Hvala na pozornosti i ugodan ostatak dana.